Ćup i džak. Džin izgubio džak, džakčić. Reče jedan đak, đačić. A u džaku džemper, džezva, džem. Stavit ću džak, reče đak, čak, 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 na odžak. Na odžaku dživđan skače i reče: upade džak, što donese đak u odžak. Čudan ćuran čuva ćupić ćup. I u ćupu čuva ključić ključ. Otključaću, zaključaću, ključ u ćupić vratiću. Do skorog druženja, hvala na gledanju. Pozdrav!